Dobar dan svim gledateljima naše školske web stranice. Pokrećemo projekt Intervju mjeseca u kojemu ćemo svaki mjesec ugostiti jednog našeg djelatnika, a možda i učenika naše škole. Prvi mjesec, mjesec rujan, ugostit ćemo našeg ravnatelja škole Martina Trepoteca kojemu želim dobrodošlicu. Dobar dan, ravnatelju. Dobar dan i hvala lijepo na dobrodošlicu. Evo, prvo pitanje odmah koje vjerujem sve najviše zanima je kako se osjećate? Hvala na pitanju, osjećam se dobro. Ako mislite na tešku bolest karcinoma ili po domaće raka želuca, koja je, nadam se, odstranjena operativnim putem 15.7. dakle na današnji dan ali prije dva mjeseca, danas se nalazim na oporavku, to jest na bolovanju. Prikupljam i obnavljam snagu. A svoj optimizam temeljim na onkološko postoperativnom pregledu u kojem je onkolog napisao, citiram, zbog radikalnog operativnog zahvata nije potrebna kemoterapija ni zračenje. Kontrola za 6 mjeseci, a ti 6 mjeseci izlazi u siječnju 2012. godine. Nadam se najbolje. I mi se nadamo najbolje. Hvala lijepo. Evo, i sami svi znamo da ste u našoj školi radili dugi niz godina i sada kada malo pogledate unatrag, možete se prisjetiti gdje ste sve radili, koliko ste dugo radili i jeste li u globalu zadovoljni vašim odgojno-obrazovnim radom? Odgojno-obrazovni rad bio je uvijek, po mojem osobnom mišljenju, na visokom nivou. Kada sam došao u osnovnu školu Đurđevac, to jest u područnu školu Kalinovac, odgojno-obrazovni rad bio je drugačiji. Posebno se to odnosi na odgoj. Imao sam bezrezervnu podršku roditelja, a odgoj je bio zajednički. Danas je odgoj drugačiji. Vlada epidemija popustljivog odgoja. Problemi se javljaju u roditeljskom domu, u vrtiću, u osnovnoj i srednjoj školi. Smatram da su i policiji ruke vezane, a obvezatne vojske nema. Postavlja se pitanje, sam sebi, tko je taj tko može u ovoj državi srediti ili poboljšati odgoj? Problem ovog društva je veliki, svakim danom je sve veći. Prevelika su prava djece, a odgoj je sve teži. Mogli bi se složiti s vama. Kao što vjerujem svi znadete, vi ste dugi niz godina radili u našoj školi kao učitelj, predavali ste povijest i geografiju, a evo na kraju ste bili i nekoliko godina ravnatelj. Jeste li zadovoljni svojim učiteljskim ili ravnateljskim radom? U mojih preko 42 godine radnog staža u prosvjeti prošao sam od učitelja, razrednika do ravnatelja. Uvijek su učitelji, kroz taj moj radni vijek, bili financijski podcijenjeni, a tako je i danas. Na vaše pitanje, moj odgovor je da, ja sam zadovoljan svojim učiteljskim i ravnateljskim radom. Bilo je manjih perioda nezadovoljstava, kao na primjer u prosincu 2010. godine, ali to su drugačije nepedagoške priče. U ravnateljskom radu, ali i ranije, ističem međunarodnu suradnju sa Stuttgartom preko Kristine Burulic. Tu su bili nezaboravni dani za učenike koji su sudjelovali u takvom projektu. Kao ravnatelj, autor sam najveće školske nagrade Zlatni picok i Zlatnik poštenja. Ostvario sam prema idejama kolege i kolegica grb i zastavu škole. Brinuo sam se za dovršetak izgradnje športske dvorane koje je započeo moj prethodnik Anton Kruski. Ima još, ali da ne bude prepuno, mislim da je ovo dovoljno. Evo, već ste puno toga nabrojali, ali želio bih vas pitati kojim dostignućima ste baš posebno ponosni. Što biste mogli baš istaknuti? Ponosa sam što sam odgojio generacije i generacije učenika. To su danas školovani, odrasli, pošteni i vrlo vrijedni ljudi. Ponosan sam na sve učenike
ali posebno na one kojima sam bio razrednik. To su ipak bili posebni odnosi učenik, razrednik, roditelj. Danas smo svi prijatelji. Uvijek se pozdravimo, upitamo za zdravlje i trenutnu situaciju. Bio sam strog, ali pravedan razrednik. To učenici, ali i roditelji cijene. Ili su cijene. Posebno sam ponosan i u obrazovnom radu što sam sa učenicima osvojio 5. mjesto na državnim natjecanjima iz geografije. Tadašnji učenici su, zapamtio sam prezimena, Sobota, 5. razred i Plejadin, 8. razred. Ponosan sam i na suradnju sa županijom i gradom. A u grupi slobodnih aktivnosti Rukomet djevojčice osvojili smo 3 puta prvenstvo države i nekoliko puta 2. i 3. mjesto. Mislim da je to uspjeh koji će se teško ponoviti. Evo da se podsjetim još, kao razrednik vodio sam učenike na univerzijadu, na brojne izlete, na maturalna putovanja. Bili smo na televiziji u emisiji Sedma noć i tako dalje. Davao sam puno sebe za odgoj i za obrazovanje. Na to sam sve ukupno jako, jako ponosan. Evo, ja mogu samo potvrditi ravnateljeve riječi, jer za one koji nisu znali, ravnatelj Martin Trepotec je bio i moj razrednik prije kojih sada budemo slavili 15 godina od kako smo završili osnovnu školu. I evo, ispitivač mojih pitanja ili pripremitelj ovih današnjih pitanja mi još i dan danas kaže razredniče, a mi smo kolege. Da. Evo, nabrojili ste puno toga i svakako možemo stvrditi da bi vam mnogi mogli pozavidjeti na vašim rezultatima, no unatoč tome, evo, zanima me da vam se pruži prilika da radite još 5 ili 10 godina, biste li nešto promijenili u radu ili uradili nešto što ste smatrali da treba uraditi, a niste stigli? Ne znam što bih promijenio da imam priliku. Znam samo da bih ponovno izabrao nastavnički poziv. Bez obzira na malu plaću i u posljednje vrijeme podcjenjivački odnos prema učenici, prema učiteljima i prosvjeti uopće. Naravno da se nije još toga dosta stiglo napraviti što ostavljam svojim nasljednicima. Hoće li vam jednoga dana nedostajati rad u školi? Mislim da neće, ali ću se s radošću sjećati škole i koje kakvih uncutarija, đačkih uncutarija. Sve su to ljepote ovog sistema. I sami ste rekli da je za vas to je veliko radno i životno iskustvo. U budućnosti, imate li bilo kakvih planova još vezanih za školstvo, tipa pisanje udžbenika, davanje instrukcija, treniranje i dalje sportašice ili nešto slično u čemu ste bili izvrsni? Planova za rad vezanih u školstvo nemam. Pratit ću rad školstva i rad ove školske ustanove preko unuka Antuna i Andrije, te nešto kasnije Leonarde. Oni će biti polaznici ove škole. A tu su i 2 kćerke koje su prosvjetni djelatnici preko kojih ću biti vezan uz prosvjetu. Možda ću biti vezan i uz rukometašice, ali vidjet ćemo. I evo na kraju, želite li nešto poručiti za kraj, jer siguran sam da bi novije generacije voljele čuti neki vaš savjet ili neku vašu preporuku. Pripremajući se za ovaj današnji razgovor, ja sam si nešto pribilježio. Moja poruka učenicima je učite, jer znanje je moć. Odgoj treba postaviti na strože kriterije. Učitelji, ne zatvarajte oči pred odgojnim problemima. Izvještavajte nadležne o svemu. Ravnatelju, puno vam hvala na vašem intervjuu. Hvala lijepa.